Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije zatražio je izmjene odluke o uvođenju nužnih epidemioloških mjera za više jedinica lokalne samouprave na jugu Hrvatske, a s obzirom na trenutačnu epidemiološku situaciju. Prema najnovijoj odluci, od ponedjeljka na širem dubrovačkom području dopušta se rad otvorenih terasa ugostiteljskih objekata, ali uz ograničeno radno vrijeme od 7 do 19 sati. Ugostitelji kažu kako se radi samo o prvom koraku naprijed, međutim poručuju kako već mjesecima naglašavaju činjenicu kako ugostiteljski objekti nisu izvor zaraze, te da su priželjkivali potpuno otvaranje. Na meni je drago da će bar kolege kojima ovo jako puno znači, odnosno kolege koji su inače radili cijelu godinu, imati opciju da otvore, da posluže svoje goste, da se konačno počnu baviti svojim poslom onako kako bi trebali se baviti. Dok brojke zaraženih u našoj županiji još uvijek rastu, neki od ugostitelja se ipak pitaju radi li se o dugoročnom rješenju i hoće li otvaranje u ovom trenutku ipak doći na naplatu u srcu sezone. Bojim se da će slijediti opet zatvaranje. Sad, da li je to radi politike ili čega otvaranje? Vjerujem da je većina nas, mene i mojih kolega, to priželjkivalo i to je sve dobrodošlo, hvala dragom Bogu. Međutim, uvijek naravno narod nezadovoljan pa se pita razuman čovjek da li je uopće vrijeme za to, jer svi se zatvaraju, brojevi su kakvi jesu. Vlašić poručuje kako je otvaranje terasa prvi korak i prema normalizaciji života, ali pruža i određenu dozu optimizma za nadolazeću turističku sezonu. I s druge strane, izuzetno mi je drago zbog građana ovog grada i zbog koji konačno se mogu osjećati kao ljudi, izaći vani, sjesti u kafić, da konačno vide i zagrle svog konobara, što se kaže. Iako mnogi pokušavaju zadržati optimizam, predviđanja za nadolazeću turističku sezonu kažu i nisu najbolja. Ja se iskreno nadam da će biti bolje nego prošle godine, ali je najvažnija stvar u svemu tome će biti da ne bude zatvaranja kao što je prošle godine bilo u sredinom 8. mjeseca. Ja sam vječni optimist i stvarno se nadam da ćemo nešto uspjeti napraviti, međutim sve ukazuje na to da će biti jako teška sezona i mislim da više nije uopće vrijedno ni spomena, nego što moj muž stalno ponavlja, budi jako u glavi, jer što više razmišljaš o cijeloj ovoj situaciji, sve manje logičnosti. Iz stožera objašnjavaju kako će mjere stupiti na snagu u ponedjeljak 12. travnja i trajati do nedjelje 25. travnja kada će se ponovno razmatrati s obzirom na epidemiološku situaciju u kojoj ćemo se tada nalaziti.